Proizvodnja u rudniku u Omarskoj stala je na jedan sat. Jasna je to poruka radnika ArcelorMittala Prijedor da od svojih zahtjeva neće odustati. Po riječima predsjednika sindikalne organizacije ArcelorMittal Prijedor Saši Kukulja, najavljeno otpuštanje 300 radnika i povećanje plata su pitanja koja se moraju riješiti. Pod broj jedan, povećanje plate, znači koje je neminovno u realnom sektoru gdje je, gdje je obaveza da se ljudi zadržavaju ovdje, znači da rade, da ne odlaze sa ovih prostora. To je broj jedan, znači definitivno do toga mora doći. I svakako, znači druga stvar, to je povlačenje odluke o otpuštanju 300 radnika, jer 300 radnika se može otpustiti u uređenim zemljama. Kod nas bi to, da ne kažemo, bio neki kolaps u cijelom tom sistemu. On je dodao da će kroz desetak dana u sindikatu odlučiti i da li će poduzeti radikalnije mjere. Prema Kukoljevim riječima, to može biti generalni štrajk i obustava rada na mjesec dana. Podršku zaposlenima u ovoj kompaniji dao je i predsjednik sindikata metalaca i rudara Republike Srpske Obrad Belenzada. Mi insistiramo da se kopa i ruda u Ljubi, da bi se što više ljudi zaposlalo, ne da bi otpustili ovdje, i tražimo veće plate. Normalno, evo vidite da u državi svi traže veće plate. Od pravosuđa ne znam do koga ješ. I oni koji zaradili i koji nisu. A ovi sigurno zarade ovdje, ovdje nema plate bez zarade. A onda drugi pitanje je da li su zaradili. Mislimo da vlada mora ozbiljnije ovo shvatiti i raščistiti neke odnose ako i već postoje sa Mittalom i Mittal sa vladom, svejedno. Belenzada je poručio da radnici ne smiju biti kolateralna šteta neriješenih odnosa između vlade Republike Srpske i ArcelorMittala. Pored štrajka upozorenja u rudniku Omarska, na jedan sat sa radom su stali radnici u centralnoj radionici u Prijedoru.